To danas nije tema. To danas nije tema, niti o tome danas razgovaramo. Ali jednu drugu stvar ću vam, ne jednu drugu stvar ću vam, jednu drugu stvar ću vam, jednu drugu stvar ću vam reći ako me pustite, ako me pustite da završim rečenicu, odgovorit ću vam. To danas nije tema o kojoj smo raspravljali u SDP-u. Vi ćete naravno to pitanje postaviti, ali ja ću vam odgovoriti na sljedeći način. Gospodin Kapulica je danas zazivao opoziv predsjednika Milanovića. Neka skupe potpise, neka to stave na dnevni red Sabora i neka to pokrenu. Pa ćemo onda u Saboru raspravljati o Zoranu Milanoviću i onome dobrome i lošem što radi. Neka pokrenu postupak opoziva. Dakle, potpora za kandidata za predsjednika Republike će biti onda kada kandidati istaknu svoju namjeru da se kandidiraju. Nakon toga će o tome raspravljati glavni odbor stranke i odlučiti da li ću ja tada biti u njemu, neću sjediti i raspravljati, to u ovom trenutku ne znam, ali to će biti tema nakon parlamentarnih i europskih izbora na jesen 2024. godine. Pa nema reteriranja, naprosto to je slijed stvari. Smetaju li vas izjave koje je dao prije dva dana, koje se odnose na Ukrajinu? Rusija je napala Ukrajinu, to je stav SDP-a. Kosovo je nezavisna država koju je Republika Hrvatska priznala i tu za SDP dvojbi nema. A da je neke stvari trebao reći drugačije, vjerojatno je. Vjerojatno je. Oko toga nema apsolutno nikakve dvojbe. Hvala.